Zoltane, evo održali smo redovitu sjednicu predsjedništva i našeg kluba. Najprije smo naravno s velikim zadovoljstvom čestitali još jedan put Hrvatskoj vaterpolskoj reprezentaciji na zlatnom odličju na svjetskom prvenstvu u Dohi u Katru. Bilo mi je zadovoljstvo da smo jutros u vladi primili naše sjajne vaterpoliste, izbornika, vodstvo Vaterpolskog saveza, još niz hrvatskih vaterpolskih legendi, evo nakon srebra u Dubrovniku i Zagrebu kojem je Hrvatska to na Europskom prvenstvu bila domaćin u samo mjesec dana. Još jedno odličje i sjajna uvertira, sjajan uvod za olimpijske igre koje su ovoga ljeta u Parizu. Oduševljeni smo njihovim uspjehom i siguran sam da će i ovaj rezultat našeg najtrofejnijeg momčadskog sporta biti inspiracija mladima za bavljenje sportom, a osobito vaterpolom. Govorili smo i o aktivnostima prošloga tjedna vezanim za ubrzanje procesa obnove, posebno zdravstvene infrastrukture. Imali smo posjet Vinogradskoj bolnici, dakle bolnici za Stara Milosrdnica, 145 milijuna eura vrijedna obnova i Vinogradske i klinike za traumatologiju u Draškoviću, Instituta za tumore, uz sve ovo što se zbiva KBC u Zagreb, dakle i na Jordanovcu, i u Petrovo, i u Kišpatićevoj na Rebru, plus infektivna klinika Fran Mihaljević, dječja bolnica u Klaićevoj, bolnica Merkur, Hrvatski zavod za javno zdravstvo, velika ulaganja vrijedna 700 milijuna eura u zdravstvenu infrastrukturu u glavnom gradu i mi ćemo ne samo imati obnovljene i konstrukcijski obnovljene bolnice, već praktički potpuno nove zgrade, nove bolnice u okviru bolnica koje postoje sada i možemo itekako biti zadovoljni sa tom dinamikom. Razgovarali smo i o velikom projektu za Varaždin. Vidjeli ste nakon političke odluke Vlade Republike Hrvatske da putem Fonda za zaštitu okoliša izdvoji 29 milijuna eura za rješavanje pitanja otpada, takozvanih bala, baliranog otpada na odlagalištu Brezje u Varaždinu. Taj proces odvoza bala je krenuo i mislim da će u razdoblju koje je pred nama, zahvaljujući političkim odlukama Vlade Republike Hrvatske, Varaždinci konačno ostati bez tog rugla na ulazu u Varaždin koje je tamo već 18 godina. Također, razgovarali smo i o nizu drugih tema, posebice ovih međunarodnih. Izvijestio sam o aktivnostima i ministra Grlića, i ministra Anušića, i mene na Energetskoj sigurnosnoj konferenciji, koja je, kao što ste vidjeli, obilježena sa dvije kapitalne sigurnosne ugroze, jedna i dalje rastuća ruska agresija na Ukrajinu, druga je sukob između Izraela i Hamasa, nakon Hamasovog terorističkog napada i nestabilnost na Bliskom istoku i važnost tih tema i za našu ekonomsku situaciju, gospodarsku, energetsku, socijalnu, inflatorne pritiske, budući da ti procesi ne ostaju negdje izolirani, nego se reflektiraju na sve nas diljem Europe.